Dobar dan i dobrodošli na kanal. Danas pripremamo baklavu sa orasima. Kraljica kolača. Neizostavna za praznike i posebne prilike. Sačuvajte ovaj recept. Dobijemo zahvalnu količinu omiljenog kolača. Baklava što duže stoji, sve je bolja i bolja. Pratite postupak pripreme baklave. Za našu baklavu pripremili smo 2 pakovanja jufke za baklavu. Potrošit ćemo oko 800 g, 1 kg oraha, 1 čaša šećera, 300 g maslaca i 1 čaša ulja. Čaša nam je od 200 ml. Najprije ćemo otopiti maslac sa 1 čašom ulja. U orahe smo dodali 1 čašu šećera, oko 200 g. Dobro promiješamo orahe i šećer da se sve lijepo sjedini. U orahe više ništa ne dodajemo. Dovoljno je šećer da bi orasi bili razabrani i ukusni u baklavi. Na početku pripreme kuhamo agdu. U 1,5 kg šećera dodamo 1 litar vode. Na kraju ćemo dodati i 1 limun, izrezan na kolutiće. Agdu kuhati 10 minuta na srednjoj temperaturi od momenta kada proključa. Pred kraj kuhanja dodati limun izrezan na kolutiće i ostaviti agdu da se lagano hladi jer će nam biti potrebna mlaka agda. Slijedi slaganje baklave. Pripremili smo veliki pleh iz rerni veličine 42 x 33 cm u koji ćemo slagati baklavu. Tepsiju premazati prethodno otopljenim maslacem i uljem. Dobro premazati četkicu. Ovdje su nam 2 pakovanja jufke za baklavu, 1 kg jufke, ali nećemo sve potrošiti. Pošto koristimo veliku tepsiju, bit će nam potrebne čitave jufke. Nećemo rezati oblik tepsije, to nam je jednostavnije i praktičnije za slaganje. Najprije redati u tepsiju 4 lista jufke. Svaki list premazati smjesom maslaca i ulja. Koristit ćemo četkicu za premazivanje maslaca na krajevima. Preko četvrte premazane jufke rasporedimo smjesu sa orasima.
Stavljamo 5. jufku koju isto premažemo smjesom maslaca i preko pospijemo smjesom oraha. Maslac premazujemo da se jufka lijepo omekša, da ne puca, posebno na krajevima. Smjesu oraha također rasporediti na krajeve, da nije sva u sredini. Nastavljamo sa slaganjem baklavi. Svaku jufku premazujemo sa malo maslaca, razmažemo krajeve da ne pucaju, da se ne suši i posipamo smjesom oraha. Za kraj odvojit ćemo 3 lista jufke s kojima ćemo prekriti baklavu. Potreban je i još jedan list jufke koji ćemo staviti preko baklave. Stavljamo završna 3 lista jufke. 2 lista premazati maslacem, a 3. ne treba jer slijedi rezanje baklave. Za pripremu naše baklave utrošili smo 800 grama jufke za baklavu. Što znači da nam je ostalo nešto jufke koju nismo upotrijebili. Na kraju baklavu izrezati po želji. Ovaj put ćemo izrezati na manje rombove. Kod rezanja najprije režemo sve pravo. I veličinu možete odrediti po želji. Neko voli i veće baklave, a neko i sitnije. Potreban vam je i tanak, oštar nožić. Nakon što smo izrezali sve prave linije, sad režemo kose linije. Iz lijevog u desni ugao i paralelno s tom linijom režemo komade baklave. Izrezanu baklavu premazati smjesom maslaca.
Preko izrezane baklave stavljamo zadnju jufku. Prekrijemo i baklava je spremna za pečenje. Baklavu pečemo u zagrijanoj rerni 90 minuta. Najprije na 200 stepeni 10 minuta, smanjiti na 150 pa peći idućih 80 minuta. Baklava je pečena, dobila je lijepu zlatnu boju. Provjerimo da li se odvaja od tepsije. Da li dno baklave može se odvojiti kad protresemo od tepsije. Najprije odstraniti gornju jufku i zaljevamo agdom. Mlaka agda, vruća baklava. Postepeno zaljevati agdom u 3 navrata. Da upije i ponovo. Prvi put natopiti dobro agdom do vrha baklavi. Sačekati da baklava upije agdu, pa ponovo dodati malo agdi. Natapati postepeno baklavu. Sljedeći dan spakovati u frižider i čuvati u frižideru. Baklavu možemo dugo sačuvati i sve je bolja i bolja nakon što duže stoji, ako se može sačuvati.